Škola. Mjesto poznato svima. Učionice. Prostorije u kojima se kreira budućnost čovječanstva. Obrazovni sustav. Skup navodno savršenih pravila stvaranih od strane pojedinaca bez uvida u realnu situaciju. Vremenom sve gubi svoj prvotni smisao. Tako i ovo. Možete li zamisliti život u kojem nemate olovke svih boja, bilježnice tankih i debelih korica, čistu odjeću svaki dan? Da, ne biste vjerovali, ali ljudi su prije i bez toga živjeli. Pisali kredom po malim pločicama, nosili dronke i opanke, a obrazovanje su više cijenili nego danas. I nisu ga uzimali zdravo za gotovo. Obrazovanje je bilo spas. Požuri u školu! Boga, sine! Učenici, prošli čas smo radili našu povijest i najveće odluke najvećeg sina naše revolucije Josipa Broza Tita. Kao mladinci vjerujem da ste za domaću zadaću s ljubavi odradili najveću njegovu odluku koju je donio u bitci za ranjenike. Samo da se podsjetimo, zašto nam je važna rijeka Neretva? Naše narodno-slobodilačke jedinice koje su bile većinom desetkovane, većina njih je bila na nekoliko hiljada ranjenika, našla se u okruženju s dvije strane. S jedne strane su njemačke jedinice bile, s druge strane su drski neprijatelji, domaći izdajnici i četnici. Što je mogao Josip Broz Tito uraditi? Svi su očekivali da će izvršiti proboj da bi se izvukao u slobodnu teritoriju. Mi iz našeg učenja smo naučili da je napravio jedan mudar potez i naredio je da se dogodi rušenje mosta preko Neretve. Sada da vidim kako ste vi doživjeli bitku na Neretvi. To ste imali za zadaću, da čujem tvoju zadaću. Ja zaboravio. Šta si? Zaboravio? I to je pioniri i omladina koju se mi oslanjamo. Kakva je budućnost naše zemlje? Za zadaću tri puta ponovno. Da vidim tvoju zadaću. Tito se piše velikim slovom. Thank you.
sretno. Ma kani me se. Dobar dan. Prošli put smo negdje radili našu kodnu stranicu i to u HTML pismu, pa smo trebali postaviti poziranje tagova, image tag i intent tag. Stoga volio bih da čujem kako je to kod vas išlo. Kolega, jeste vi šta uradili? Ja, ma nisam, ma nije mi se nešto dao. Dobro, nije ti se dalo to i nije to toliko važno, važno da je naša kreativnost. Zaista, jesmo li u 21. stoljeću došli do toga da nezainteresiranost učenika onemogućava rad profesorima? I kako onda očekujete napredak bez djelovanja? Ljudi, zar ne znate da ništa ne dolazi samo od sebe? Nažalost, ovo je slika većine škola u Bosni i Hercegovini. A što očekujete od budućnosti?